Pozdrav iz 3 principa Srbija. Napravili smo ovaj kratki kurs kako bi podigli svijest o stresu i otkrili najbolje čuvanu tajnu uzroka stresa. U prvom videu prepoznali smo stres kao vrlo čest problem u našim životima. Rekli smo da utiče na način na koji funkcionišemo, donosimo odluke i vidimo i doživljavamo život. Često čujemo ljude da kažu da se suočavaju s visokom razinom stresa, s manjkom vremena, energije i vere u bolje sutra. Mnogi se osjećaju bez nade, nesigurno i neadekvatno u mnogim aspektima života. Dobra vest je da postoji operativni sistem iza ljudskog iskustva, koji, kad se uvidi, pomaže ljudima da jasnije vide svet, da uspješnije posluju i počnu odbacivati nesigurnosti koje ih drže u negativnosti i nezadovoljstvu. To je sistem koji je ugrađen u svima nama, a mi iz 3 principa želimo da svi znaju o tome. Razumevanjem kako naš unutarnji sistem funkcioniše, mi doživljavamo bolje odnose, više radosti, zabave, produktivnost i jasno vidimo što ima smisla za nas činiti u svakom trenutku. U ovom videu ćemo istražiti 2 najčešća nesporazuma o tome kako se naše iskustvo stvara i odakle dolazi naš stres. U 3. videu ćemo istražiti operacioni sistem iza ljudskog iskustva. Dakle, koja su to 2 nesporazuma? Prvi je da mi ljudi nedužno mislimo i verujemo da je naša sreća, naša dobrobit, jasnoća i uspjeh ono što ovisi o našim životnim okolnostima. Pa zato stalno pokušavamo promijeniti svoje okolnosti, ljude oko nas, kako bi se osjećali bolje. Drugi nesporazum je u tome što mi nedužno mislimo i verujemo da naši osjećaji i naše emocije dolaze od bilo čega drugog izvan nas, a ne od naših misli. Tako da onda stalno pokušamo pronaći razloge za to kako se osjećamo izvan sebe. Pokušavamo promijeniti ili rekomponovati naše razmišljanje u nadi da ćemo se osjećati bolje. Što radi ponekad, ali promjena na koju želimo da vam ukažemo se jednostavno ne nalazi u pokušajima promjene misli. Ne nalazi se u promjeni načina razmišljanja, u tehnikama itd. Kada stvarno uvidimo ova 2 nesporazuma, onda mi stvarno vidimo da naša sreća, blagostanje, uspjeh, radost i naša dobrobit ne ovise o našim okolnostima, nego da je to već ugrađeno u nama i da dolazi s rođenjem. To je naše pravo, to je naša polazna tačka, a ne naše odredište. Kada stvarno uvidimo da naše misli stvaraju naše osjećaje i emocije, onda možemo primijetiti da naši životni događaji i drugi ljudi i nešto izvan nas ne može nikada učiniti da osjećamo nešto. Samo misao može to učiniti. S vremena na vrijeme stvarno izgleda kao da naši osjećaji i stres dolazi od naših životnih okolnosti, od drugih ljudi, našeg rada, naših odnosa. Ali također izgleda kao da je zemlja ravna. Također izgleda kao da se zemlja ne kreće, ali svi znamo da to ne radi tako. Nedavno smo vjerovali da su bolesti uzrokovane lošim mirisima, jer nismo znali o virusima. Imali smo mnogo sujeverja i pogrešnog razmišljanja oko toga. Trenutno imamo sujevernog razmišljanja i vjerovanja o tome odakle dolazi naše životno iskustvo i naš stres. I što uzrokuje našu sreću, blagostanje, mir i naš uspjeh. Predlažemo vam da je naša sreća ugrađena u nas i da to dolazi s rođenjem, da su svi naši osjećaji pa i stres uzrokovani našim mislima. Predlažemo vam da naše ljudsko iskustvo dolazi iznutra prema vani i da ne dolazi od nečega izvan nas. Predlažemo vam da naši osjećaji mere samo jedno, kvalitetu naših misli i ništa drugo. Da su osjećaji naš najbolji navigacijski sistem koji nam ukazuje na naše misli, a ne na naše okolnosti, na našu prošlost, na našu budućnost i na druge ljude. Nadamo se da ćete nam se pridružiti u sljedećem 3. videu kako bi zajedno istražili najbolje čuvanu tajnu svih vremena i odakle dolazi stres i naše životno iskustvo. Hvala vam i vidimo se uskoro. Sve najbolje vam želimo. Puno sreće i zdravlja.